Gledajte, opet razgovarate s ljudima u politici koji znaju više od vas o nekim tehničkim stvarima, to takvih ima milijardu. Jer ja sam išao samo u jednu vrstu škola i vještio sam sa jednom zanatu kod nekoliko meštara, ali ne znam, ne razumijem se u ginekologiju. Ali su mi jučer dva prijatelja, obojica su profesori ginekologije na Zagrebačkom medicinskom faksu. To mi je ona škola koja je među prvima u svijetu izvela umjetnu oplodnju, dakle svjetski vrh. 82. treće, svjetski vrh, to smo mi bili. A međutim, oni mi kažu da ovaj zahvat trenutno nije niko u stanju u Hrvatskoj napraviti, jer niko to nije vježbao. To nije kompliciran zahvat. Ovaj zahvat nad ovom gospođom. Zašto niko nije vježbao? Zato što se to nije radilo, jer se obstruiralo. Dakle, naprosto je jedna vještina zapuštena. Razumijete, naravno da su sve to doktore koji to nauče za par mjeseci. Protokolima, nemamo protokole za to. Jer se to izbjegavalo, dakle, vi imate bolnicu Sveti Duh u kojoj svi do jednoga, ginekolozi i ginekologinje, imaju prigovor savjesti. Imaju prigovor savjesti. To je šta ja znam kao prigovor, sad neko krene rušiti zgradu, mislim, i tamo vidi Hajdukov grb i prestane je rušiti jer kaže da ima prigovor savjesti, ne mislim. Najnoviji vic. Jer to na kraju postaje vic. I ljudska tragedija i vic. Da svi imaju prigovor savjesti. Nemaju. Nego su ljudi povodljivi, oportunisti su i onda ne žele raditi tuđi posao. Tako da i onaj ko nema prigovor savjesti, kaže da ga ima, da ne bi morao raditi isključivo pobačaj u bolnici. Zašto bi neko bio budala? Znam ih pet takvih u nekoliko zagrebačkih bolnica koji sigurno nemaju prigovor savjesti. Ali kako drugi imaju, ovi su se priklonili. Ne zato jer se plaše. Uopće ne. Nego zato naprosto što bolnica i dalje pruža uslugu, a onda taj teret pada na dvoje od 30 ljudi ili na troje, što znači da rade samo to. A oni žele liječiti žene. Na kraju krajeva pacijentice su te koje ispaštaju. Pa ja čak ovo ne bih nazvao pacijenticom. To je jedna vrsta pomoći koja je ženama potrebna u nekim situacijama i koju država mora osigurati. Dakle, to za mene nije bolest, kao što ni trudnoća nije bolest. Ali da, posebna, dakle jedna posebna zona, siva zona. Ali evo, vidimo, a to se događa konkretno na Svetom Duhu u Zagrebu, tamo negdje od onih tjedana i mjeseci kad sam ja imao zadnje valjda dane u vladi. Jer od 2015. 2016. mi imamo tek tada situaciju da na Svetom Duhu, govorimo o Svetom Duhu, to je Zagrebačka bolnica koja se sad navodno planira uzeti grad u Zagrebu. Još jedan čin nasilja, ne, nad lokalnom samoupravom. Da je to nešto što je zaživjelo zadnjih 7-8 godina. Iskreno govoreći, ja, da mi sad dođe neki ginekolog i da kaže imam prigovor savjesti i ne želim raditi pobačaje, ja ga ne bih pogledao ni poprijeko ni krivo, nego rekao, ok, tvoja stvar, mislim, neću ga pitati, čuva, zakaj si ti ginekolog, mislim, tvoja stvar, ali država mora osigurati da sustav funkcionira. Dakle, ja ti neću ulaziti u intimni prostor, jer znam takvih ljudi, dakle, nisu to neki ljudi koji mrze žena. Naprosto ima neke svoje ono svjetonazore, neke svoje koridore kao i ja i šta sad, da ga natežem za kragnu, pa nećemo nigdje dospjeti. Ali država je ta, ako nije slučajna, ili Plenkovićeva, koja reagira, koja djeluje, ili kao što je on govorio, dejstvuje. Inače, svim udbašima, njihovim sinovima, kćerima, privrženicima, atašejima, želim srećan dan bezbednosti Jugoslavenske 13. maja. Evo i tu smo u Petrinji, samo kako po vašem